nikoga. Ja sam 3 sata ujutro, ako vjeruje, ne vjeruje. Nigdje nikog, ja sam u gradu. Crkva iza mene. Hvaljen Isus, pozdrav svima. Dragi Bog, Isus Krist, trojedini Bog, veliko tajstvo, Sin Božji, druga božanska osoba Svete Trojice, Sin Božji, jedinorođenac, vječni Bog. Dragi gledatelji, vidite, Bog je jedini spas iznad svega. Nema spasa osim Boga. Crkva Svetog Martina sad je neosvjetljena. Kapelica Blažene Djevice Marije. Što? Idem dalje. Evo me. Gradski park. Sad je 03:30. Evo gradski park, što je vam zanimljivo, pomalo i bizarno. Tu vam je do 1974. godine bilo groblje. Evo vidite ovo. Bilo je groblje. A sad je park. Kad je gradski park, naravno ljudi dolaze opustit se svaki dan i tako. Sad nema nikog, 3:30 je samo ja. Evo ima tamo i dalje. Pokazat ću vam ploča gdje piše da je bilo groblje ili pokopališće, ili kako se kaže na slovenskom. Evo vidite, sad pred Božić uređuje se ovaj park za djecu. Vidite, stvarno pomalo bizarno, ko u filmovima neki. Ovo radi samo proljeće, ljeto, jesen, po zimi ne radi. Nevjerovatno. Stvarno čudno kad hodaš. Groblje, znate kako izgleda groblje, grob do groba, nadgrobni spomenici, a sad park. Groblje je izmješteno tamo na periferiji grada. Ovo je isto neprikladno. Uređuje se park za Božiću vještica. Znači, do godine 1974. je na ovom mjestu bilo groblje, mjesno pokopališće. Eto, dragi gledatelji, toliko za video, budite pozdravljeni. Idem ja nazad u stan, popit kavicu, nešto, vi uživajte, pozdrav.